Je li to rezultat boljeg rada policije, samo slučajnost ili će statistika sljedećih ljetnih mjeseci nadoknaditi deficit? Nemoguće je dati odgovor, no sigurno je da se smanjio broj krađa i teških krađa. Također u prvih 5 mjeseci ove godine u odnosu na prošlu smanjio se i broj razbojništava. Kaznena djela na štetu mladeži i obitelji su u padu i kaznena djela koju su počinili djeca i maloljetnici su u padu. Ipak, s druge strane, statistika policije ne ide u prilog gospodarskom kriminalitetu. On je u porastu za 66% u odnosu na 2014. Najčešće se radi o koje mi do sada imamo prevare u gospodarskom poslovanju, imamo možda zlouporabe položaja, imamo u gospodarskom kriminalitetu spada također i izbjegavanje carinskog nadzora. U prometu su se dogodile 384 nesreće, točno isto kao i u prvih 5 mjeseci 2014. No nepovoljnija statistika je kada su u pitanju smrtno stradali. Bilježimo 3 prometne nesreće sa poginulim osobama u kojem su 3 osobe smrtno stradale, za razliku od prošle godine 5 mjeseci kada je to samo bila jedna prometna nesreća i jedna osoba smrtno stradala. Nažalost, znatno je veći broj lakše ozlijeđene djece u prometu, njih čak 14, dok ih je prošle godine bilo 6. Manje prometnih nesreća za koje je kriv alkohol, no alkohol se i dalje konzumira prije nego se sjeda za volan. Potvrđuje to i broj alkoholiziranih vozača proteklog vikenda. Policija ih je uhvatila 26, a rekorder je u Podvinju u petak navečer vozio sa 2,72 promila. Vikend je obilježilo i razbojništvo u subotu oko podneva u trgovini mješovitom robom. Nepoznati mlađi muškarac tamni put je ušao u trgovinu s ruksakom na leđima i tom prilikom sa prodajne police trgovine uzeo više raznih artikala koje je stavio u ruksak i pokušao napustiti trgovinu u čemu ga je pokušala spriječiti djelatnica trgovine. Muškarac ju je zaprijetio ubojstvom i na taj način napustio prostor sa ukradenom robom, a policija traga za počiniteljem. Jutros je prijavljen incident u Zrinskoj ulici. Na prostorijama županijskog SDP-a osvanuje grafit neprimjerenog sadržaja. Policija još traga za počiniteljem.